Odlične vijesti stigle su iz Sjedinjenih Američkih Država. Prvog dana otvorenog prvenstva u plivanju za osobe s invaliditetom Mihovil Španja je u disciplini 50 metara prsno postavio svjetski rekord. Osvojio je zlato i na 400 metara slobodno. Sutra će još nastupiti i u disciplini 200 metara mješovito, u kojoj je prošle godine obranio naslov evropskog prvaka i još uvijek drži evropski rekord. Nakon nastupa u SAD-u, zadnju provjeru forme pred odlazak na paraolimpijske igre u Londonu, Španja će imati krajem lipnja na svjetskom kupu u Berlinu. Ruskinja Marija Šarapova osvojila je veliki teniski turnir u Rimu. U finalu je pobijedila Kineskinju Na Li rezultatom 4-6, 6-4 i 7-6. Finale odgođen je za sutra zbog kiše, a igrat će Srbin Novak Đoković i peterostruki pobjednik ovog turnira, Španjolac Rafael Nadal. U Düsseldorfu je počeo egzibicijski teniski turnir Kup nacija. Igrao sa momčadi u dvije skupine. Za Hrvatsku nastupaju Ivan Dodig, Ivo Karlović i Lovro Zonko. U prvom susretu protiv Srbije Hrvatska je izgubila bod. Ivana Dodiga pobjedio je Viktor Trojicki sa 6-3 i 7-6. Sutra Ivo Karlović igra protiv Janka Tipsarevića. Hokejaš je Rusije svjetski su prvaci. U finalu su pobjedili Slovačku 6-2. Česi su pak osvojili brončano odličje nakon što su u Helsinkiju slavili protiv domaćina i branitelja naslova Trinaca. Vremenska prognoza. Vrijeme će poslušati više zna sinoptičarka Dunja Macopodrva. Sutra će biti promjenjivo do pretežno oblačno i svježije.